Pedro Peti Luka ovdje i danas ću vam pokazati kako da balansirate vašu kameru na glidecam. Za početak trebate staviti plate od samog stabilizatora. Ako imate uopće ovaj plate, ako koristite glidecam i nemate plate, stavit ćete veći poklopac. No cilj je da vam plate bude na središnjem mjestu težišta. Ako imate ovako recimo relativno lagan setup, znači da će vaše težište otprilike biti ovdje negdje. Ako imate teže objektive, vaše težište će možda biti više na ovu stranu, pošto ako je težak objektiv, lagana kamera, više će sve ići na ovu stranu. Tako da cilj je da bude negdje otprilike kao u sredini i nakon što nađete otprilike taj dio, jednostavno zašarafite šaraf. Vaša pločica na glidecamu također bi trebala biti negdje oko sredine. Ja imam malo nazad jer znam kada stavim svoju kameru ovako gore da će mi težište otprilike biti na sredini gdje je i ovaj središnji stup. Zato mogu ovo pomicati napred ako treba ili nazad ako imam teži objektiv ovdje gore. No ponavljam, cilj je da bude težište otprilike na sredini vašeg glidecama, ovdje gdje je objektiv i tijelo, da otprilike na pola bude sve u ravnini sa ovom središnjom cijevi. Prije nego što krenete balansirati sam stabilizator, bitno je da maknete poklopac objektiva, pošto vam on neće trebati u svemu ovome. Također, provjerite da unutra imate memorijsku karticu i bateriju, jer kada dodate nešto na kameru nakon što ste izbalansirali, to može poremetiti sve. Tako da ako imate gore mikrofon, stavite gore mikrofon ili svjetlo. Sve u biti što vam treba za snimanje stavite prije nego što krenete balansirati vaš glidecam. Držite ovu ručku u poziciji koju ćete držati i kada ćete hodati sa njim i kada ćete snimati. Ja je osobno držim ovako naprijed i malo u desno, jer mi je to najprirodniji položaj kada hodam i kada mičem cijeli glidecam. Jer možete držati ovako sa strane, no to više zahtijeva snage i brže će vam se ruka umoriti. Ne preporučam da držite ručku ovako sa strane, to jest iza, jer nekako je neprirodno za ovaj zglob ovdje i bit će vam dosta teško nakon nekog vremena. Zato najviše preporučam da se drži na ovoj strani, jer je najprirodnije, najlakše, ajmo reći, za vaš zglob. Kod glidecama sve se vrti oko ove središnje osi ovdje. Kao što vidite, ovo je taj gimbal koji vam omogućuje da sve pravilno kontrolirate, naravno ako je pravilno balansirano. Kod glidecama imamo tri osi koje ćemo balansirati. Imamo os koja kontrolira pokrete naprijed i nazad, os koja kontrolira pokrete lijevo i desno i os koja kontrolira pokrete gore i dolje. Za početak ćemo početi sa osnovnim balansom, a to je da riješimo te pokrete lijevo, desno, naprijed i nazad. Sada, ako pustite vaš glidecam, vidjet ćete kamo pada i što trebamo prvo složiti, to jest balansirati. Ako ga ja sada pustim, vidimo da on pada prema naprijed i u lijevo, što znači da moram sa ovim kao kotačićima vratiti to na obrnutu stranu, znači u natrag i desno. Kao što vidite, on pada, evo još jednom, naprijed i na lijevu stranu. Kako ću ispraviti to da ne pada prema naprijed? Jest da stražnji kotačić ću okrenuti prema desno nekoliko puta, što će cijelu ovu ploču vratiti unazad i to bi trebalo riješiti taj problem da on ne pada prema naprijed toliko. Kao što vidimo, još uvijek pada, tako da ovo treba nekoliko puta. Sada dok smo riješili taj problem da nam glidecam više ne pada prema naprijed, on pada kao što vidite na lijevu stranu, što znači da ćemo ovaj kotačić sa strane pomaknuti prema sebi, to jest prema desno, da cijelu ploču pomaknemo prema desnoj strani, da se više ona ne naginje na lijevu stranu. Kao što vidite, sada sam ja previše pomakao na desno, zato se naginje na desno, pa ću malo vratiti dok ne nađem neku sredinu gdje je on potpuno miran. I to je u biti to, sada je donekle stabilno, sada ćemo provjeriti treću os gore prema dolje. Sada ćemo napraviti balans i provjerit ćemo takozvani drop time, a to je zapravo vrijeme koje je potrebno glidecamu da padne iz ove horizontalne pozicije u vertikalnu poziciju. Ovo je jedan od bitnih elemenata kod balansa, jer ne želite ovo pogriješiti, jer ako ovo imate krivo složeno, vrlo teško će vam biti upravljati vašim glidecamom i teško će vam biti kasnije balansirati, ali najvažnije je upravljati njime dok snimate. Pokreti će vam biti prebrzi ili nestabilni i mislit ćete da je u potpunosti sve krivo, da ne radi stabilizator, jednostavno niste dobro složili ovaj zadnji, to jest središnji dio. Prvo ćemo provjeriti koliko mu vremena treba da padne odavdje,
do ovdje. Preporučeno vrijeme jest oko 1 do 2 sekunde, no ako snimate neke akcijske sportove i trebate brzo, na primjer, napraviti neke pokrete, ja preporučam da vam to vrijeme bude oko 2 sekunde. Tako da idemo prvo provjeriti, 21, znači ovo vrijeme je oko sekundu i pol, nije toliko brzo, ali nije ni toliko sporo. Možda bi ja htio da ovo bude malo sporije. Sad, kako napraviti da to vrijeme bude ili sporije ili brže? Postoje dva načina. Jedan način jest da dodate utege ovdje dolje. No, ako dodajete utege, to znači da morate imati i teži setup ovdje gore. Što imate teži setup gore, to je bolje imati i teži setup dolje. I samim time bit će vam bolje i lakše balansirati cijeli glidecam. No, ako nemate težak setup, imate vrlo laganu kameru kao ja ovdje i objektiv, jednostavno ne možete dodati ovdje uteg jer neće biti stabilno. Onda što morate napraviti jest suziti ovu cijev što više možete. Ja sam je, kao što vidite, suzio, no može još malo se ovdje dolje suziti, tako da to ćemo sada napraviti. Ako svejedno imate prelagan setup i ne možete više ovo suziti i ne možete maknuti više utega, znači imate samo jedan uteg ovdje, jednostavno onda preporučam da dodate nekakve utege ovdje gore. Ako imate ovakvu ploču, možete dodati metalne utege ovdje sa strane ili ispod objektiva ili jednostavno gore nekako zašarafiti da se ne miču. Igrajte se i probajte ono složiti nešto što će funkcionirati, jer ponavljam, što je teži setup i gore i dolje, bit će vam stabilnija slika i lakše zabalansirati. No, kada smo spustili sve ovo i stavili ili maknuli utege, možemo ponovno provjeriti naš drop time. Ciljamo da bude oko 2 sekunde. 21. Ovo je možda malo prebrzo, ali za moje potrebe rekao bih da je sasvim dovoljno. I sada ponovno ponavljamo onaj balans koji smo imali prvo. Gledamo je li se kamera naginje naprijed ili nazad, lijevo ili desno. I ako ima nekog problema, to ćemo popraviti. No, mislim da kod mojeg nema, i kao što vidite, kako god ja mičem sad svoj glidecam, on, to jest kamera, ostaje na mjestu. To želimo i to ciljamo da bude tako, kamera na mjestu, bez obzira kako mi okretali ovu ručku. Kada imate vaš glidecam spreman, vrlo je bitno da znate kako pravilno hodati i kako koristiti, to jest držati, i gdje držati drugu ruku, jer sa jednom rukom ćete držati naravno ovu ručku, što raditi i gdje staviti drugu ruku. To zbilja ovisi o vama i kako vam je lakše i praktičnije držati. Neki drže drugu ruku ovdje dolje, te samim time imaju također pokrete, mogu kontrolirati kameru lijevo, desno, naprijed i nazad. No, ja mislim da ova tehnika nije toliko dobra, jer prvo, udaljeni ste od ovog središnjeg dijela dosta jako, to znači da svaki mali pokret, krivi pokret, može izbaciti vaš glidecam iz balansa. Zato ja osobno držim ili ovdje gore samo za ovu središnji dio, ili ovako sa dva prsta gore, dva prsta dolje, što mi omogućuje da mogu kontrolirati i ovu rotaciju i da mogu nagnuti naprijed ili nazad ako želim napraviti neki pokret kojem je potrebno da kamera ide od ozdola prema gore ili obrnuto. Zato preporučam da držite negdje oko središnje osi, to jest oko središnjeg gimbala, jer ćete najmanje vibracija prenositi, najmanje ćete remetiti sam balans glidecama. Drugu ruku držite naprijed, kao što sam rekao u početku, jer vam je to ponovno najprirodniji položaj za zglob, i onda imate ovaj položaj koje možete kontrolirati sve pokrete i možete ili blokirati rotaciju ili jednostavno pustiti da se i kamera ovako prirodno rotira kako vi rotirate sam glidecam. Također imate i kontrolu nad pokretima gore i dolje, te samim time možete raditi dosta tih pokreta koji trebaju izgledati prirodno i imate puno više kontrole nad samim glidecamom. Sada ćemo prijeći na neke tehnike i savjete kako hodati i kako se ponašati kada snimate sa glidecamom ili sa bilo kojim stabilizatorom, da umanjite trešnju, da umanjite sve pokrete koje ne želite imati u vašoj snimci. Kako pravilno hodati sa glidecamom? Vrlo je bitno da pravilno koristite vaše noge, najbitnije vaša koljena i stopala. Kako ćete to koristiti je vrlo lako i morat ćete ovo dosta vježbati. Ključ kod glidecama je da puno vježbate kako pravilno hodati. Izgledat ćete malo čudno i malo retardirano, ali nema veze, jer bitno je da snimka na kraju bude stabilna. Sad, kako pravilno hodati jest da ovako sa blago savinutim koljenima, i kada hodate, hodat ćete na prste kao da se šuljate, i također sa koljenima ublažavati udarce od
ovoga, želimo izbjeći te udarce petom. Zato dok hodamo, ovako ćemo blago ublažavati sve udarce i polako se šuljati da ne prenosimo nikakve vibracije gore u kameru. Upravo ovako vrijedi isto i za naprijed i za nazad. Koljenima pokušavate ublažiti te vibracije i pod navodnicima se šuljate i kad hodate ne udarate petama i ne udarate jako u pod, nego što lakše i da što manje vibracija prenosite gore. S druge strane, leđa vam trebaju biti ravna i pravno ispravno složena jer će vas početi boljeti nakon nekog vremena, pogotovo ako imate težak setup. Zato leđa uvijek držite ravna i kameru držite i sam stabilizator bliže sebi. Ne previše blizu da je ne udarate trbuhom, ali opet ne predaleko jer će vas početi boljeti ruke. Tako da, naći neku zlatnu sredinu i spojiti to zajedno sa koljenima, zajedno sa ovim polučučnjom da imate to ublažavanje udaraca i onda kada sve to spojite imate ovako neki čudan hod koji je zapravo najprirodniji za najbolje i za najstabilnije snimke. Samim time što više vježbate ovaj hod i što se više praksate sa njime, bolje će vam snimke i bolje ćete rezultate imati. Vrlo je bitno da to vježbate dosta dugo i dosta često i samim time što više vježbate više ćete imati iskustva i bolje ćete imati i stabilnije snimke. Zaključimo ovaj video. Najbitnije od svega je da puno vježbate i praksate se sa glidecamom. To je najveći savjet koji vam mogu dati, jest da puno radite s njim, da puno hodate, da puno praksate se, da puno učite kako hodati, kako pravilno držati, kako kontrolirati sam glidecam, te ćete samim time dobiti više iskustva i značite kako se ponaša vaš glidecam, kako se ponaša stabilizator i jednostavno bit će vam puno lakše i vaše snimke će biti sve bolje i bolje. To će biti to za ovaj video, hvala vam što ste gledali, ostavite mi neki lijepi komentar ispod like batona dolje, posjetite Bornu, link u opisu, on mi je puno pomogao sa snimanjem ovog videa. Do sljedećeg, uživajte, čao! Hello, fokus, ve! Hej, pozdrav ljudi, dobrodošli u novi video. Sve malo nisam u fokusu.